stupaju na snage nove mjere u Zagorju. Uređuje se autobusno okretište Črnomerec. Gradska vijećnica postala stanica za darivanje krvi. Savjet mladih popravlja kvalitetu života u Pregradi. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. Krapinsko-zagorska županija broji 128 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od sutra je stoga na snazi novi skup mjera u Zagorju, a izvještaj s konferencije za medije pogledajte u nastavku. Aktivna su 1034 slučaja zaraze koronavirusom na području Krapinsko-zagorske županije, dok je 95 osoba ozdravilo. U protekla 24 sata umrla je jedna osoba. Što se tiče novih mjera koje smo u ponedjeljak prezentirali, moram reći, evo, stvarno ažurno smo dobili od nacionalnog stožera suglasnost. Županijski stožer zatražio je novi skup mjera koje na snagu stupaju sutra. Još je više ograničen broj ljudi na okupljanjima, a ugostitelji smiju raditi do 22 sata. Zabrana točenja alkohola između 22 sata i 6 sati ujutro. To se odnosi na sve trgovine i na sve benzinske pumpe. Znači, jednom riječu, zabrana prodaje alkoholnih pića u vremenu od 22 jutro do 6 sati. Nove epidemiološke mjere trajaće do 30. studenog. Odjel inspekcije službe civilne zaštite Krapina od 25. ožujka, kad su počeli nadzori na području županijskih subjekata, ima mnogo posla. Ukupno je odradio 4227 nadzora. Uglavnom su se davale upozorenja zbog neprovođenja odluka Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske i uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. U općoj bolnici Zabok i bolnici hrvatskih veterana 6 je pacijenata na respiratoru. Situacija je oko nas, a i u bolnici, zabrinjavajuća što se tiče broja pacijenata prije svega. Moram reći da smo mi prije, ako se sjećate, 23.10. kad smo otvorili COVID odjel na internoj medicini, imali 25 pacijenta, na današnji dan imamo 65. Župan tako ističe da su postrožene mjere prevencija da se ne dogodi raspad zdravstvenog sustava. Ako se budemo svi pridržavali ovih mjera, onda bi mi polagano trebali od sljedećeg tjedna prelaziti na dvoznamenkaste brojeve. Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske donio je i mjeru da su maske od sutra u Krapinsko-zagorskoj županiji obvezne na postajama i sajmovima te ostalim javnim događanjima i okupljanjima, gdje može prisustvovati najviše 30 osoba. Konačno su krenuli radovi na uređenju okretišta Črnomerec. Promijenjeni su položaj autobusnih postaja i rute, a takve izmjene i regulacija trajat će do kraja radova. Privremena organizacija prometa autobusnih linija počela je u ponedjeljak u 9 sati. Na terminalu Črnomerec uspostavljeni su novi položaj i početno krajnjih postaja na Ilici, ulici Črnomerec, Zagrebačkoj te Selskoj cesti. S terminala autobusi polaze prema novom razmještaju 5 perona. Idem tražiti sada, gdje stoji moj autobus? Provjerena se linija je. Pa nekad je tamo od one strane i vozi autobus. Pa idem natrag pa ću pogledati. Vjerujem da nije možda ovaj moj koji voze za Dugave. Više od 100.000 ljudi na dnevnoj se bazi koristi ovim okretištem koje čini zapadna vrata grada Zagreba u javni prijevoz. Da se urede nadstrešnice koje nisu od 87. godine zamijenjene i da se uspostavi komunalni red na samom okretištu i uređenje. Znači da ovo izgleda primjereno glavnom gradu. Joj, ne znam, uvijek se razočaram. Biću ljepša, ljepša. Radovi bi trebali biti gotovi za 3 tjedna. Po prvi puta akcija dobrovoljnog darivanja krvi Zaprešićkog društva Crvenog križa održana je u gradskoj vijećnici. Kakav je bio odaziv i kako se Zaprešićanima svidio novi prostor, saznajte u prilogu koji slijedi. Zaprešićka gradska vijećnica prvi put je ugostila akciju dobrovoljnog darivanja krvi, a sudeći po odazivu i dojmovima, svima se ovaj veći prostor svidio. Čini mi se čak da je ovdje bolje, pošto je malo veća prostorija. A sad, pošto je takva situacija, možda je onda i bolje da je veći prostor, da može više ljudi biti unutra i da to sve brže ide u osnovu. Puno bolje, više mjesta, više prostora, puno, puno bolje. Ovo je 66. davanje. Do sad je bilo i tamo u Ljepotici, pa iza toga bilo u sveučilištu. Bili su dobri prostori, a ovo je ipak
jedan od boljih. Iako je doba pandemije te je u ljudima prisutan strah, odaziv i zalihe krvi su na zadovoljavajućoj razini. Pa u vrijeme apela nam dođe više ljudi, ali gotovo na nekim akcijama ipak manje. Onda se ipak više boje od COVID-a. Ali dobro, pazimo, imamo maske, dezinficiramo se, razmake i dolaze ljudi. Zalihe se pune i dobre. Većina darivatelja krvi ne propušta ni jednu akciju. Ovo mi je 41. put, znači na svaku akciju se odazivam i dolazim, jel, što je normalno, to mora tako biti i to je humano i prije svega i preporučujem da to svi čine. Krv treba svakim danom, bez obzira kome, malima, velikima, starima, mladima. I velim, to je tekućina koja se ne može proizvesti, koja se ne može kupiti i uvijek je lijepo da čovjek pomogne nekome. Preporučila bi svima koji mogu, koji se osjećaju zdravi, da i oni se odazovu na akciju dobrovoljnog davanja krvi. Krv se daruje, a može nekome značiti puno, može se spasiti život, tako da mislim da je, molim? Tako da je hvale vrijedna akcija i preporučio bi svima. Humani čin darivanja krvi je kratak i bezbolan, te za zdravu osobu potpuno neškodljiv postupak kojim pomažete osobama kojima je ugrožen život. Mladi za Pregradu naziv je projekta kojemu je cilj bio izraditi gradski program za mlade. To je i učinjeno, te se njime napravila petogodišnja strategija razvoja mladih u gradu. Gradski programi za mlade predstavljaju strateške okvire i smjernice za poboljšanje života mladih. Sve u cilju poticanja mladih da se uključu u političko-ekonomski život lokalne zajednice. Mi u gradu Pregradi izuzetno puno ulažemo, znači na jednu aktivnu participaciju građana u procesima odlučivanja, a posebno mladih. I kroz ovaj projekt željeli smo aktivirati mlade, željeli smo zapravo ih pojačati nekakve njihove kompetencije i znanja o javnim politikama i naravno informirati im o svim onim pravima, ali i obvezama koje oni kao mladi imaju, ali bi se trebali i izboriti, da tako kažem. Savjet mladih je savjetodavno tijelo grada Pregrade kojemu je cilj ispraviti nedostatke u gradskom životu za mlade. Provedenim fokus grupama i tribinama došli su do zaključka da fali sadržaja za mlade u Pregradi. Najviše ono što se provlačilo kroz sve te fokus grupe, a i upitnike koje su se provodili, su bili zapravo nedostatak mjesta za druženje, socijalizaciju mladih ljudi i općenito nedostatak kulturnih događaja koji su više namijenjeni mladim ljudima, više alternativnijih štiha. Vrlo velika naznaka je da je počeo projekt gradnje centra za mlade, to je stare kinodvorane, koji bi zapravo postao jedan multifunkcionalni centar u kojem bi se mogli provoditi različiti isto također projekte koji se tiču kulture, edukacije i što svega već ne. Savjet mladih je zaključio da fali mogućnost zaposlenja mladih u lokalnoj zajednici. Projekt za mlade u Pregradi sufinanciran je od strane Ministarstva socijalne politike i mladih u iznosu od 99.000 kuna, a projekt je ukupne vrijednosti više od 146.000 kuna. Danas se obilježava Dan Svetog Martina ili poznatije kao Martinje. U sjevernoj Hrvatskoj se na Martinje tradicionalno krsti vino, odnosno obavlja se kršćenje mošta i blagoslov vinograda. U mjestima u kojima je Sveti Martin zaštitnik priređuju se najveće tradicionalne glazbene i folklorne zabave na gradskim trgovima. Na proslavama najčešće se priprema martinska guska i mlinci. Pri tome podsjećamo na trenutne epidemiološke mjere koje ograničavaju broj sudionika na 30 osoba u zatvorenom prostoru, te se sva takva okupljanja moraju prijaviti lokalnom stožeru ako je prisutno više od 15 osoba. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala što ste bili s nama i ponovno nas gledajte sutra u 17.30. A do tada, ugodan dan i doviđenja!